Ovo je priča o tome kako ja umrijeh. Ali ne brinite, priča je poprilično zabavna, a da budem iskren, ne radi se uopće o meni. Priča je to o djevojci po imenu Zlatokosa. A sve je počelo sa suncem. Dakle, bilo jednom davno, kada je čestica svjetlosti pala ravno s neba. Iz te male kapi niknuo je čarobni zlačani cvijet. Imao je moć izlječenja bolesnih i ranjenih. Vidite onu staricu tamo? Probajte ju zapamtiti. Ona je na neki način bitna. I tako, stoljeća prohujaše, a oku nedaleko nastalo je pravo kraljevstvo. Tamo su vladali obožavani kralj i kraljica. A ta kraljica, ona samo što nije rodila, ali se razboljela. Teško razboljela. Njenom životu bližio se kraj, pa su ljudi počeli tražiti čudo. U ovom slučaju, čarobni zlačani cvijet. Aha, jesam vam rekao da je ona bitna. Vidite, ova žena, majka Gotl, nije dijelila dar sunca s drugima, nego je crpila njegovu ljekovitu moć kako bi samu sebe pomladila. Sve što je trebala je zapjevati. Zlatni cvijete moj, nek ti snaga sja, nek se vrati sad i sve što imah ja, što imah ja. Shvatili ste već, ona zapjeva cvijetu, a cvijet nju pomladi. I jezivo, a? Našli smo ga! Čarolija zlačanog cvijeta izliječila je kraljicu. Rođena je zdrava beba, princeza prekrasne zlačane kose. Za one koji još nisu shvatili, to je Zlatokosa. Kako bi proslavili njeno rođenje, kralj i kraljica pustili su lebdeći lampion u nebo. U tom trenutku sve se činilo savršenim. Ali ne zadugo. Zlatni cvijete moj, nek ti snaga sja, nek se vrati. Majka Gotl je provalila u zamak, ukrala dijete i u hipu nestala. Pretražili su kraljevstvo skroz na skroz, ali princezi ni traga. Dok je duboko u šumi, u skrovitoj kuli, majka Gotl podizala dijete kao da je njeno. Vrati sad i sve što imah ja, što imah ja. I tako si je stara pronašla novi čarobni cvijet i odlučila ga zadržati u tajnosti. Zašto ne smijem izaći van? Tamo vani je strašno opasno, znaš. Svijet je pun stravičnih, sebičnih ljudi. Moraš ostati ovdje, tu si sigurna. Jesi shvatila, Cvjetiću? Jesam, mamice. Ali zidovi te kule nisu mogli sakriti baš sve. Svake godine na njen rođendan kralj i kraljica bi u nebo puštali tisuće i tisuće lampiona, sve u nadi da će se jednoga dana njihova izgubljena princeza vratiti.